u primjerice, ne znam, Osijeku, Slavonskom Brodu i u Zagrebu ili u Ludbregu, ne vrijedi jednako. I ako imamo takvu situaciju 13 godina, pa kako mislite da to na birače djeluje, nego demotivirajuće? Ako imamo izborne jedinice koje su krojene na način da pogoduju isključivo HDZ-u i koje su krajnje nelogične i svaka osoba ne mora biti visoko obrazovana, ne mora imati nikakva specifična znanja. Kad mu pokažete kartu izbornih jedinica, kaže šta je ovo? Kako da ljudi imaju povjerenje u takav birački proces? I naravno da iz godine u godinu, odnosno iz ciklusa u ciklus, vidjevši da takva izborna pravila kroji HDZ i da na njima kapitalizira HDZ, da naravno da je određeni broj građana izgubio povjerenje, ne izlazi više na te izbore. I ovaj pokušaj koji smo danas napravili i na kojem ćemo inzistirati, a to je stvaranje političkog konsenzusa unutar parlamentarnih stranaka u Hrvatskoj, da se dogovorimo za osnovna pravila da vrijede jednako za sve koji izlaze na izbore, je upravo pokušaj vraćanja povjerenja građana u institucije demokracije, parlamenta, izborna pravila, Ustavnog suda, Državnog izbornog povjerenstva. Evo, to je ono što mi želimo napraviti, početi vraćati to povjerenje.